Ako imamo sufikse množine lar i ler, onda izuzetaka nema. Onda promjena nema. Onda kečap, ktčp, promjena nema. Gdje? Na prisvojnim sufiksima, u akuzativu i u dativu. Hajde da vidimo kroz primjere. Selam i lijep pozdrav, dobrodošli u novi video. U današnjem videu ću da vas naučim i da vam pokažem par primjera, tačnije par taktika, to jeste kada koristite sufikse lar i ler, sufikse sa množinu u turskom jeziku, tada nema promjena, tada nema izuzetaka, tada nema smekšavanja konsonanata, tačnije kečap, takozvane formule koda, ktčp, na akuzativu, tačnije sa akuzativom, sa prisvojnim sufiksima i sa dativom. Krenimo odmah sa primjerima. Krenimo prvo sa prisvojnim sufiksima. Na primjer, riječ kitab, knjiga, završava sa p. Konsonant p je zvučniji nego slovo b. Ja se sjećam kad sam bio na fakultetu, naši profesori gramatike su nam uvijek govorili: stavite ruku ispred sebe i izgovorite slovo p. P. Vidjet ćete da je zvučniji, da više zraka izlazi iz slova p kad se izgovori, nego kada kažete slovo b. Zaustavite video i probajte to uraditi kod kuće. P. B. Riječ kitab završava sa slovom p. Ako hoćemo da kažemo sa prisvojnom zamjenicom, na primjer, moja knjiga, to bi bilo onda benim kitabım. Tako, p je prešlo u b. Benim kitabım. Ali ako hoćemo da kažemo sa množinom, da kažemo moje knjige, onda će to biti benim kitaplarım. Znači, izuzetaka i promjena nema. Recimo, slovo č. Amač je namjera ili nijet, kast, to su sve sinonimi. Amač, namjera. Ako hoću da kažem moja namjera, to bi bilo u turskom jeziku benim amacım. Znači, č je prešlo u dž. Ali ako hoću da kažem u množini moje namjere, onda će to biti benim amaçlarım. Znači, promjena nema. Recimo, riječ umut. Umut, nada. Ümit ili umut, sasvim je svejedno. Ja sam izabrao umut. Završava sa t. Znači, on će preći u d. Tu. U jednini, naravno. Benim umudum. Moja nada. Recimo, hajde i benim ümidim. Moja nada, isto tako bio bi prevod. Ali u množini moje nade, kada bi bilo, onda će biti benim umutlarım ili benim ümitlerim, što znači nema promjena. I recimo još jednu riječ sa slovom k. Na primjer, bıçak, nož. U jednini će to biti moj nož, tačnije benim bıçağım. Znači k je prešlo u mehko g, jel tako? Jeste. Ali u množini, ako hoću da kažem ovo su moji noževi, onda će to biti benim bıçaklarım. Ili benim çocuğum, moje dijete, benim çocuklarım, moja djeca. Znači, promjena nema. Dobro, to bi bilo sa prisvojnim sufiksima. Idemo na dativ. Isto tako i u dativu. K, t, ç, p. Tačnije smekšavanje konsonanta, to Turci nazivaju ünsüz yumuşaması. Patlayıcı sesler, to znaju isto reći. Patlayıcı, znači zvuk ili slova koja se ispucavaju p, č, t, k. Ali mekši su naravno b, d, dž i naravno mehko g. Idemo sa dativom. Recimo riječ sokak. Ja hoću da kažem ulazim u sokak. Onda će to biti u jednini. Pogledajte. Ulazim u sokak. To će u dativu biti ben sokağa giriyorum. Što znači došlo je do promjene. K je prešlo u mehko g. Ali ako hoću da kažem u množini ulazim u sokake, onda će to biti ben sokaklara giriyorum. Znači promjena nema. Recimo riječ dolap. I tu će preći p u b u jednini. Kako? Eşyalarımı dolaba koydum. Stavio sam svoje stvari u ormar. Eşyalarımı dolaba koydum. Dolaba. Znači p je prešlo u b. Ali u množini. Recimo sam ostavio stvari u ormare. Eşyalarımı dolaplara koydum. Znači
promjena nema. Recimo riječ jurt. Na toj riječi t će preći u d u jednini, naravno, u dativu. Pa recimo ovako. Öğrenciler yurda gidiyor. Öğrenciler yurda gidiyor. Studenti idu u internat. Yurda. Dobro, u jednini. U množini recimo da studenti idu u internate, onda će to biti öğrenciler yurtlara gidiyor. Znači, promjena nema. I recimo četvrtu riječ, ağaç, drvo. Recimo jednu rečenicu. Kuşlar ağaca konuyor. Kuşlar ağaca konuyor. Ptice slijeću na drvo. U jednini, ali u množini recimo da ptice slijeću na drveće, onda će to biti kuşlar ağaçlara konuyor. Što znači da promjena nema. Hajde da vidimo kako je to u akuzativu. Recimo riječ bardak, čaša. I ja hoću da kažem daj mi tu čašu. U jednini, daj mi tu čašu, jednu čašu. U turskom će to biti bu bardağı ver. Bu bardağı ver. Ali ako hoću da kažem daj mi te čaše u množini, onda će to biti bu bardakları ver. Bu bardakları ver. Znači promjena nema. Recimo riječ yoğurt. T bi prešlo u d u jednini, jel tako? Na primjer, şu yoğurdu je. Şu yoğurdu je. Jedi taj jogurt. Znači u jednini je prešlo t u d u akuzativu. Ali ako hoću da kažem jedi te jogurte, onda će to biti şu yoğurtları je. Znači promjena nema. T je ostalo tu. Recimo riječ koja završava sa k, na primjer ekmek. Ekmek, jel tako? Svi jedemo ekmek, hljeb. I ja hoću da kažem kupi onaj hljeb. Ne bilo koji, nego onaj hljeb. Znamo o kojim se hljebu radi, zato je akuzativ tu u pitanju. Ne kažem ekmekal, kupi hljeb, bilo koji hljeb, nego onaj hljeb. Zna se o kojem se hljebu radi. Određeni je hljeb. Nije bilo koji, spomenuti je hljeb. Onda će to biti u turskom ovako. O ekmeği al. O ekmeği al. Kupi onaj hljeb. Znači u jednini k je prešlo u mehko g u akuzativu. Ali ako hoću da kažem kupi one hljebove, znači određene hljebove u množini, onda će to biti o ekmekleri al. Znači promjena nema. I četvrta riječ koja završava sa č, neka bude to ilač, lijek. Ilač, šifa, to bi rekli Arabi. Dobro, ilač, ja mogu reći ovako. Bu ilaç çok önemli. Bu ilacı iç. Ovaj lijek je jako važan. Pi ovaj lijek. Bu ilacı iç. Č je prešlo u dž. Tu. Ali, ako hoću da kažem ovi lijekovi su važni, pi ove lijekove u množini, onda će to biti bu ilaçlar çok önemli. Mühim. Bu ilaçları iç. Znači, tu promjena nema. Larler spašava od svih ovih promjena, izuzetaka, smekšavanja u turskom. Gdje? Na prisvojnim sufiksima, na dativu, na akuzativu. Hvala na gledanju, hvala na praćenju, hvala na podršci. Želim vam svako dobro i sretno sa učenjem turskog jezika.